Poslije 17 dana blokade, 29. rujna 1991. hrvatskim snagama predali su se gotovo svi objekti Jugoslavenske narodne armije u Bjelovaru i okolici, čime je uklonjena opasnost od spajanja ovih snaga s banjalučkim i varaždinskim korpusom, te potpunog ili djelomičnog presjecanja Slavonije na dva dijela. Tijekom 1991. situacija u Bjelovaru zbog mnogih vojnih objekata i povremenog provociranja snaga JNA postajala je sve napeti. Zbog toga su općinske vlasti već početkom kolovoza počele ustrojavati obrambene snage, zametke buduće 105. brigade, diverzanskog voda, protudiverzanske čete i odreda narodne zaštite, te krizni štab koji je preuzeo koordinaciju svih obrambenih napora na području općina. Najveća opasnost za sigurnost grada prijetila iz vojarne Božidarađija, a potencijalni izvor prijetnje bio je i dom JNA u središtu grada, te vojno skladište Barutana u šumi Pedenik, vojni objekti u Zvjercima i na prostoru logora nedaleko od Bjelovara. Stoga je prema zapovjedi predsjednika Republike Franje Tuđmana sredinom rujna počela blokada vojarni kako bi se spriječio izlazak vojske i spajanje s pobunjenim Srbima na području Bilogore i ostalim jedinicama JNA. Nakon iza pregovora i odbijanja mirne predaje, postrojbe ZNG-a i policije žestoko su se sukobile sa snagama JNA u Bjelovaru. Nakon cjelodnevne borbe predalo se 60 oficira i 365 vojnika JNA, a neutvrđen broj vojnika poginuo je zajedno sa zapovjednikom vojarne. Vojni plijen bio impozantan. 78 tenkova, 9 haubica, 4 VBR-a, 77 oklopnih vozila te kompletno naoružanje teritorijalne obrane Bjelovar. U redovima hrvatskih branitelja došlo je do teških gubitaka kada je dignuto u zrak vojno skladište na Barutani u šumi Bedenik, gdje je poginulo 11 branitelja. Eksplozija je gotovo zbrisala šumu u krugu od 200 metara. Zvuči gotovo apsurdno da je major JNA Milan Tepić za svoj suludi čin u kojem je poginuo zajedno s petoricom vojnika, odlukom krnjeg predsjedništva SFRJ, proglašen posljednjim narodnim herojem raspadajuće Jugoslavije.